vjera u Boga i povjerenje u zajednicu ide zajedno, ruku pod ruku. Tko se udaljuje od zajednice, ne samo da gubi zajednicu, nego gubi svoj identitet. Postaješ neprepoznatljiv. I zato za kršćanina je bitno da bude u zajednici. I zato oni koji misle da mi možemo i nadalje ovako slaviti mise bez ljudi, ti ne razumiju ništa od Evanđelja. Ti su daleko, daleko od Isusa Krista. To vrijedi za većinu istočnjačkih religija, ne umanjujući. Tamo se može biti solitarac. Tamo možeš biti sam. Možeš biti sam i bez Boga. Kršćanin ne može biti sam. Kršćanin ne može biti bez zajednice. Kršćanin ne može iskusiti što je to biti učenik, biti kršćanin, biti apostol, ako nije sa svojom zajednicom. Molite se i vapite Gospodinu da što prije se gledamo oči u oči, da imamo fizičku blizinu, pa makar i na 2 metra, ali da si kimnemo glavom, da se vidimo, da se pozdravimo, da budemo zajedno, jer to je bit uskrsnuća Isusova i to je bit poslanja Kristovih učenika. Amen.